Ovaj naš član je zaradio nekih 21 dolar longanjem tije, odnosno gdje smo pretpostavili da će cijena tije da raste i gdje oni mogu da također aktiviraju long ili buy i za svako povećanje cijene bili bi u profitu. i lijep povratak od čak 111%, znači ovo je neki sitan ulog sigurno 20 dolara, profit isto tako 21 dolar. I onda također jedna kolegica isto longa Tiju, a njen prvi zapravo trade profit od nekih 51%. Onda danas smo imali situaciju recimo gdje smo za FTM kriptovalutu, isto smo i nju longali, evo može... Evo možete vidjeti ovaj kolega napravi profit od nekih 50%, isto profit od nekih 10 dolara, gdje mu je samo uzelo profit jer je podasio TP. I također kolega isto beli a profit od 20 dolara odnosno nekih 38% opet longanjem tije gdje sam ja evo možete vidjeti za oba slučaja dao signal i analizu gdje pretpostavljam da će cijena ovih valuta da potencijalno raste samim tim oni aktiviraju signal da će cijena rasti i uzmu uzmu profit. Znači to rade mnogi naši članovi odnosno gdje ja dam signal ili analizu neke kriptovalute, recimo u ovom slučaju te kriptovalute gdje sam im ja rekao da će cijena valute da raste i recimo pretpostavimo da sam ovdje dao signal da će cijena da raste i vi ste također ušli u trade stavili ste long da će cijena rasti svakim rastom cijene ti vi biste bili u profitu kao što to rade zapravo naš članov znači ja radim taj tehnički dio dam analizu dam svoj signal neki neke te valute a koju smatram da je dobro trejdati oni aktiviraju to, u 3-4 klika zapravo sve se odradi i uzme profit. Znači bukvalno možete u 3-4 klika na telefonu automatizovati cijeli posao, podesiti ovaj TP take profit, a trade kad dosegne tu cijenu uzme vam profit i vi ste, ono da kažemo, rad. Tako da ako ste i vi zainteresovani želite da na ovaj način da zarađujete recimo preko svog telefona, u 3-4 klika mišem gdje ispratite signale koje ja dam, možete mi se javiti u poruci za detalje. Ok, što se tiče Tija, ona je zaista imala impresivan rast, recimo izašla je od novembra, sa startnom cijenom možemo vidjeti nekih 2 dolara, a sad je već na blizu 20, znači bila jučer i 20, što znači to je impresivan povratak od 800%, što znači da ste sad... Da ste tad samo kupili, stavili nešto novca u nju, zaista brutalan profit bi se napravili i smatram da je jako kvalitetna kriptovaluta dugoročno i vjerujem da će ići još gore što se tiče cijene. A onda s druge strane još jedan token koji ne znam da li će imati cijenu ili vrijednost kao TIA odnosno Celestia, ali potencijalno token s kojim biste mogli napraviti lijep profit bilo da ga kupite ovako kao a ti kada izađe na mjenjačici pa mu cijena onda poče da strmoglavo raste, bilo da ga sad kupite recimo u priselu po cijeni od 0.279, ako želite, ako ne želite možete čekati da bude lansiran na mjenjačicama i onda ga znači tad kupite i čuvate ako naravno pronađete vrijednost u ovome. A zašto baš ovaj projekat? Da ne bude samo da je video sponzorirani, zato što je Meme Combat zapravo projekat a, povezan sa igricama, odnosno gaming platforma, gdje vi zapravo, odnosno gdje svako ko bude želio moći da ovdje igra igrice na platformi, da se bori sa drugim igračima i naravno da zarađuje ove njihove Meme Combat as a tokene, znači. A pored toga, naravno, pričamo o dugoročnoj priči, nešto ćete moći i stejkovati, njihov token ako želite, koristiti, holdati, čuvati, znači sve što zapravo želite i samim tim smatram da bi ako odrade sve što su planirali, a do sada su prikupili blizu 7 miliona dolara u priselu, znači u pretprodoji, kažemo ako odrade sve što su planirali, ako to bude dobro smatram da imamo jedan novi projekat, odnosno novi token koji dugoročno a ima šanse kao i ti, kao i mnogi da raste samim tim mnogima donese profit. Tako da što se tiče ovog projekta, ostavit ću vam link i sve bitne detalje u opisu videa. Još jednom ako i vi želite na ovaj način da zarađujete, znači a, bilo rastom bilo padom cijene neke valute odnosno da ne ovisite samo o rastu. Možete mi se javiti u poruci ću vam detalje kako da iskoristite ove vještine i sebi napravite neki lijepe dne